Puno događaja i danas, tako zasjeda naravno i Hrvatski sabor, no saborskog zastupnika SDP-a evo pozvali smo u naš studiju. Riječ je o Arsenu Bauku, predsjedniku kluba zastupnika te stranke. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav vam i gledateljima. Evo, u saboru čini mi se najaktualnija tema danas zakon o obnovi grada Zagreba, ako je suditi prema onom što smo čuli bar po saborskim hodnicima. Moram vas pitati za reakciju. Svi govore da je zapravo Zagreb u nekoj talačkoj situaciji između Milana Bandića i Predraga Štromara. Kako biste riješili taj problem? Vaša koalicijska partnerica Anka Mrak-Taritaš rekla je da je zakon trebao biti donesen još minimalno prije 25 dana. Pa, koalicijski odnosi HNS-a i stranke Milana Bandića su tradicionalno loši. Tako da to što je Zagreb njihov talac, ponekad je talac i cijela država. Ovdje se samo zbog potresa i posljedica potresa dodatno vidi u čemu je problem sa njihovim međusobnim odnosima. Kako će to završiti? Na kraju će presuditi premijer, odnosno vlada će donijeti nekakav prijedlog zakona koji će ići u sabor. Ako on bude usuglašen, onda će se donijeti po hitnom postupku, ako ne bude, bit će prvo čitanje i onda će naravno, ako se raspusti sabor, to čekati sljedeći saziv sabora i sljedeću vladu. Što kažete na datum 22. svibnja? Je li vama netko službeno rekao da će to biti baš do tada? Ne. To službeno ne možete ni dobiti takav datum. Dakle, vjerovatno će najprije kao priprema biti formalno upućen prijedlog za raspuštanje sabora od strane klubova parlamentarne većine, onda će to predsjednik Hrvatskog sabora staviti na raspravu i na glasanje, a onda će se glasati kad se za to steknu uvjeti. Ali neovisno o tome hoće li to biti 22. ili neki drugi datum, ako to bude do ljeta, dakle datum i za izbore mislim da je najkasnije 19. srpnja, sve preko toga bi bilo, recimo to tako, za ono ulazak u duboko ljeto, čak i 19. malo prerano, 12. bi u stvari bio najkasniji datum koji bi bio pristojan, recimo to tako, za izbore u 7. mjesecu. Ako su izbori u 7. mjesecu sami po sebi pristojni, jer vidjeli smo jučer da je veliki broj građana u anketi rekao da im taj datum nije baš prihvatljiv. Negdje mislim da je samo 12% bilo za. Dobro. Koji je prihvatljiv datum SDP-u? Onaj datum koji dolazi nakon raspuštanja sabora, nakon ukidanja zabrane javnog okupljanja i ukidanja, odnosno uvođenja slobode kretanja po Hrvatskoj. Mm-hmm. Ovaj drugi dio je, osim otoka Brača, zadovoljen za sada, a ovaj prvi dio još razmatramo kolika je sloboda i mogućnost uopće održavanja normalnih predizbornih skupova i predizborne kampanje. Da, bilo je riječi da i osobe iz samoizolacije mogu glasovati. Bile su tu burne reakcije na tu izjavu Krunoslava Capaka. Što kažete to? Pa burne su reakcije zato što je prije mjesec ili prije mjesec i po dana smo slušali dijametralno suprotan stavove o ljudima u samoizolaciji, malte ne proglašavalo ih se neodgovornima i bioteroristima ako izađu van, a sad odjednom to prihvatljivo ako izlaze na izbore. Ja sam u slobodnom govoru u Saboru to nazvao svakodnevnim zlostavljanjem struke od strane stranke. Dakle, dok je nekakva mantra bila bit će kako struka kaže, onda je bila jedna priča. A kad je ministar zdravstva prije neki dan u jednim novinama rekao bit će kako stranka kaže, onda je to druga priča. Dakle, sada odjednom ljudi iz struke moraju stranačke političke odluke pokrivati stručnim argumentima, a kako oni nisu vični baš političkim raspravama, dolazi do ovakvih izjava koje postaju predmet podsmijeha i bijesa građana. I bilo bi dobro da ljudi iz struke koje sudjeluju na presama stožera ne potkopavaju više svoj stručni autoritet ovolikim podilaženjem politici. Ja sam smatrao, i klub SDP-a u Saboru je smatrao, da negdje kada se donio zakon, izmjena zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, da je trebalo ovlasti stožera prebaciti na vladu i da političke odluke treba donositi i obrazlagati vlada. I onda bi ljudi iz struke imali svoju autonomiju i više bi se štitio njihov dignitet nego što je to sada slučaj. Što da kažem, to je njihov izbor. Dobro, nacionalni stožer i dalje, prema ovom što sam shvatila, HDZ koristi u svoje promidžbene svrhe? Ne mogu reći da ga koristi u promidžbene svrhe, jer promidžba još nije počela. Ali neslužbeno je zapravo. Ali ga koristi ga dakle u tome da svoje političke interese pokuša
opravdati mišljenjem struke, ali mislim da to, da je ta priča, dakle, više manje gotova, da to građani više ne vjeruju. A kada jedno takvo tijelo izgubi povjerenje građana, dolazimo u opasnost da i one odluke koje treba donijeti, koje su dobre i koje su stručno utemeljene, građani počnu tretirati kao političke odluke i onda se i prema njima ponašati s prijezirom. To je nešto najgore što nam se može u ovoj situaciji dogoditi, ali zato je kriva politika koja se išla kockati sa epidemiološkom situacijom i vezivati je uz parlamentarne izbore, i naravno onda su ipak u prvom planu politički, a u drugom planu stručni aspekti. Dobro, ali prije nego krenemo na ovaj politički dio, naravno na vašu Restart koaliciju i sve ono što je osnovano, još vas moram pitati jednu stvar. Je li vlada što se tiče, dakle, epidemioloških mjera odradila posao kako treba, s obzirom da je Hrvatska među boljim zemljama koje su zaustavile epidemiju na vrijeme, možda čak prerestriktivnim mjerama, jer ćemo to tek osjetiti posljedično po gospodarstvu? Pa da, zavisi koje kriterije uzmete. Uh-huh. Ako su bile prerestriktivne mjere, one su imale utjecaj na negativniji utjecaj na gospodarstvo nego što bi imale neke manje restriktivne mjere, a pitanje je koliko bi onda imali zaraženih i koliko bi imali ljudi koji su umrli, koliko bi imali ljudi na respiratoru. Dakle, čini mi se da smo mi kao zemlja imali kapacitet negdje 800, mogućnost, dakle, zbrinuti 800 ljudi na respiratoru, da ih je završilo 30, što je puno bolje nego da smo ih imali 30, da ih je trebalo 800. Prema tome, kada gledamo, zavisi koje kriterije gledamo, uvijek treba gledati balans između zdravstvenog aspekta i gospodarstva. I onda kada tako kažemo, dakle, ocjene u zdravstvenom aspektu bi bile nešto veće i one bi za sobom povlačile nešto niže ocjene u gospodarskom aspektu. To je dobro. Tako. Tu se tražio balans, barem tako vladajući kažu. Što kažete na mjere koje su donijeli? Dakle, evo sad danas smo čuli Aladrovića, bit će izmjena pravila za državne potpore. Ova tri mjeseca koje su dobivali poduzetnici za plaće radnika, bilo je za očuvanje radnih mjesta. To je dosta socijalno osjetljivo s obzirom na to da krizu jednako moraju podnijeti to i oba sektora. Mislim, te potpore su dobili poslodavci, ne radnici. Uh-huh, a dobro. Poslodavci su ih mogli u potpunosti, nisu morali usmjeriti u plaće, ali recimo to ovako. Mi smo za onako otprilike 90% vladinih prijedloga glasali u Saboru, jer smo ocijenili da oni svakako doprinose lakšem suočavanju sa ovom gospodarskom situacijom. Jesu li one bile potpuno pogođene ili ne, nismo baš imali previše vremena za analizu, jer je bila je takva situacija. Dakle, imali smo saznanja da će oni popraviti. Da li bi neke mjere bile bolje? Vjerojatno bi, ali smo podržali i ove mjere koje su oni donijeli i ocjenjujemo da ako se pokažu u njihovoj primjeni da ih treba popraviti, da ih treba popraviti. Dakle, sasvim sigurno ne možemo reći vladi koja je morala reagirati brzo, relativno brzo, da sada nisu pincetom pogledali sve što bi trebalo. To je dakle bila jedna interventna mjera koju treba onda ispraviti u hodu. Mi smo ih podržali, za njih smo glasali, tražili su u osnovi i našu potporu. Neke naše amandmane na početku su i prihvaćali, poslije toga kad su se malo razbahatili jer su im ankete išle u prilog, onda su prestali to prihvaćati, ali sad im ponovo ovaj će vjerovatno će početi zazivati zajedništvo ako im ankete ne budu išle u prilog. Dobro. Prema tome, to je opet stvar političke procjene. Da, politička procjena je da se ide na izbore sada dok ne dođu oni negativni pokazatelji ekonomski koji će sigurno uslijediti u drugom tromjesečju. To će dočekati vladu koja dolazi. Jeste li spremni za izazove? Kada ste predstavljali, dakle, u subotu Restart koaliciju, rekli ste da ste u potpunosti spremni mijenjati korijenski, dakle, Hrvatsku, potpuni Restart bez korupcije, pravedno, ne ortački, sa sposobnima, ne uhljebima. No ono, čini se, ukoliko dobijete izbore, prvo što će vam doći na stol neminovno, to je recesija. Pa, na pitanje jeste li spremni za izbore, postoji jedan univerzalan odgovor. Spremni smo od svih drugih koji su u ovom trenutku na političkoj sceni. Uh-huh. I vjerujem da ćemo, ako dobijemo povjerenje građana, to i dokazati. Da bi to naravno dobili, moramo se ozbiljno pripremiti za izbore, ozbiljno tome pristupiti i naravno govoriti i raditi ono što mislimo da će biti dobro za Hrvatsku u sljedeće 4 godine. Ja ne mislim da je pravi kriterij za izbore, za ono što će nam se događati sljedeće 4 godine, rad neke vlade samo 3 ili 5 tjedana, nego ono što se događalo u protekle 4 godine. A rezultat
u protekle 4 godine da se one slike vlade na početku mandata Andreja Plenkovića, 15 ministara otišlo, samo 6 ostalo, uključujući i Plenkovića. I to je jedna slika koja pokazuje što je Hrvatska proživljavala u zadnje 4 godine. Slika koja nas čeka u sljedećoj godini je neminovna recesija koju su ovi sada na vlasti predvidjeli sa na -9%+ i analitičari su rekli da to čak i optimistična verzija. Danas je u Hrvatskom saboru na dnevnom redu proračun. Mi dakle znamo što nas čeka, znamo i ne bi bilo prvi put da dođemo na nešto što se u kolokvijalnom političkom žargonu zove spaljena zemlja. Tako je bilo 2000. bilo je 2011. pa očito je ta naša sudbina da bude i 2020. godine. Dobro, navikli smo na to, neki od nas i treći put ako budu u prilici. Dobro, što složili ste dakle, koaliciju HSS, HSU, Snaga i Glas su dva uz vas. Kada se slažu te predizborne koalicije, kažu da svi traže svoj dio kolača, da postavljaju jako velike kriterije. Evo sad čitamo o Škori, suverenistima, Mostu, svatko traži nešto svoje, nešto puno. Kako ste se vi dogovorili sa svojim partnerima? Pa mi smo se trudili biti realni, a oni su prepoznali našu realnost, pa smo više manje dogovorili ono što je realno. Nešto što zajedno dobijamo i mi i oni. Nešto što što smo našli kao zajedničke interese, ne samo političke i ove programske, nego i ove aritmetičko-matematičke, da ih tako nazovem. Nema nikakvog smisla da glasovi građana koji su za promjene i koji podržavaju ideološki, programski, bliske stranke da se rasipaju u ovakvom izbornom sustavu. Hoćete li na liste staviti i dakle europarlamentarca? Postoji odluka predsjedništva naše stranke da izlazimo sa najjačim imenima, a u te kriterije najjačih imena svakako se uklapaju i zastupnici Hrvatske SDP-a u Europskom parlamentu. Evo ja sam razgovarala, nisam direktno s njima, ali sa ljudima koji su oko njih, kažu da bi to možda bila prevara birača u tom smislu. To su ljudi koji izuzetno puno rade u Europskom parlamentu. Znamo da je Biljana Borzan aktivna po pitanju i hrane i zaštite puno stvari, Tonino Picula da ne govorim, ali oni neće biti fizički ovdje baviti se dnevnim stvarima građana. Oni su zadnjih nekoliko mjeseci fizički ovdje, ne znam sad. Dakle, na prošlim izborima, podsjetimo se, liste HDZ-a nosili su europarlamentarac Andrej Plenković, europarlamentarac Davor Ivo Stier i europarlamentarka Ivana Maletić. Neki od njih su se nakon pobjede na izborima vratili u Hrvatsku i nisu više bili europarlamentarci. Prema tome ne vidim zašto bi to bila prevara birača na isti način kao što je to bilo i prije 4 godine. To je u svakom slučaju zakonito, a stranka ako dobije izbore mora računati i na najjače ljude. Oni bi bili vjerojatno puno onda važni, ako bi naša stranka imala priliku upravljati Hrvatskom, neki od njih bi bili puno važniji ovdje nego gore. Dobro. Evo sad smo i to riješili jer su se neki građani pitali hoće li i oni biti na listama. Dobro, sad smo to saznali. Dakle, što ćete staviti kao prioritet osim naravno ovih ekonomskih stvari koje su pred svima nama? To je novo na što se moramo naučiti, dakle ne na ono što smo do sada imali, malo smanjiti svi svoje kapacitete. Pročitala sam u vašem priopćenju nakon toga reformirati obrazovanje. Kako vam se učinilo sve ovo sad što se događalo online? Naravno, morali smo se priviknuti na novu situaciju, međutim kada su škole otvorene, povratka u škole nema. Danas su vaši kolege imali konferenciju za novinare oko toga. Pa mi smo prije nekoliko mjeseci uputili zahtjev za opoziv ministrice obrazovanja, a kada bi ga danas pisali, taj bilo bi dovoljno još dosta priloga za biografiju ovoga sa korona, u doba koronavirusa. Mislim da je od svih resora kako su se snalazili u ovoj situaciji, resor obrazovanja bi bio ono, kako se kaže, u donjem dijelu tablice, ako ne i na samome dnu. Ministrica je sama davala kontradiktorne i zbunjujuće izjave, tako da u stvari roditelji ni dan danas ne znaju da li je dobro da djeca idu u školu ili ne, ali po broju djece koje su došli prvih dana u školu vidimo da je taj postotak vrlo, vrlo mali. Prema tome, čini mi se da je škola tu više dobila ulogu u ono što imaju vrtići, a to je čuvanje djece dok su roditelji na poslu, nego samo podučavanje. Dobro, ministrica je naravno HNS-ova. Je li vama HNS, opet moram pitati, ne partner za izbore, nego možda u postizbornoj koaliciji, dolazi li u obzir? Pa na to sam već odgovarao. Dakle, ja vjerujem da HNS neće baš
briljantno proći na ovim izborima i da nećemo biti niti u prilici razgovarati s njima da budu konstruktivna oporba, a kamoli sudionik u parlamentarnoj većini. Tko je onda, recimo, uz ovu koaliciju koju ste složili, eventualno poželjan postizborni partner da biste dobili većinu u Saboru? Dakle, što se tiče stvaranja parlamentarne većine, osim naše koalicije, ovih pet stranaka koje smo okupili, plus još nekoliko stranaka s kojima razgovaramo, to su sve one stranke koje su podržale predsjedničku kandidaturu Zorana Milanovića na izborima za predsjednika Republike, zastupnici nacionalnih manjina i onda, ako to ne bude dovoljno, to bi bili partneri na ljevici ako uđu u Sabor i na centru. Dobro. Znači, eventualno ono što se pričalo, velika koalicija HDZ, SDP, za sad ne dolazi u obzir. Pa mi na izbore idemo da smijenimo HDZ, a ne da im pomognemo da učvrste vlast. I to je to. Dobro, neke stalno prizivaju, vi ste opovrgnuli. Gospodine Bauk, hvala puno što ste došli. Evo sad vas vraćamo nazad vašem poslu u Hrvatski sabor. Hvala vama.